Hi, I'm Dario, and in this video I'll be reviewing the Sunway Aqua Pulse table tennis shoes. I'm not an expert on sneakers or shoes, but I'll try to cover the most important things that might matter to the average table tennis player. Just to mention right at the beginning, this video is not sponsored by Sunway, but they did send me this pair of shoes so I could make an honest review. As always, I'll be speaking in Croatian, and for those who do not understand Croatian, I prepared English subtitles that you can turn on. Ovdje ispred mene nalaze se Sunway Aqua Pulse tenisice namijenjene za stolni tenis. U zadnjih nekoliko tjedana isprobao sam ih na različitim podlogama i u službenim mečevima, pa ću vam pokušati prenijeti svoje dojmove o njima. Kako imam razne probleme s ozljedama i poprilično sam izbirljiv kad je riječ o obući, vjerovatno primjećujem neke stvari koje drugi igrači možda ne primijete. Tako da, iako je reket najbitniji dio opreme u stolnom tenisu, meni su i tenisice jako važne. Krenimo od jedne ne baš presudne stvari, ali nečega što me dosta iznenadilo, a to je pakiranje. Iskreno nisam očekivao ovako kvalitetno pakiranje, a i estetski izgled izgleda jako dobro. Kutija je također vrlo čvrsta, tako da će tenisice i tijekom transporta biti bolje zaštićene. Osim pakiranja, i same tenisice izgledaju jako dobro. Naravno, o bojama i dizajnu teško je raspravljati jer svatko ima svoje preference, pa ću samo reći da se meni dizajn sviđa, a svatko će za sebe odlučiti sviđa li mu se ili ne. Ono što je bitno je da je John tenisice jako dobro dizajniran, da dobro prijanja na različite podloge, te da nema puno proklizavanja, kako biste tijekom igre zadržali dobar balans i kontrolu. Dizajniran je tako da se kroz cijelu površinu Johna pojavljuju 3 različita uzorka koji pružaju izvrstan protuklizni učinak i osiguravaju stabilno uporište bez obzira na to u kojem se smjeru i na koji način krećete. Također, kako bi dodatno poboljšali protuklizne performanse, na točku oslonca težišta dodali su okrugli jastučić koji pruža protuklizni učinak od 360 stupnjeva. U John je također ugrađena karbonska pločica koja povećava ukupnu stabilnost i omogućuje brži start i zaustavljanje bez deformacije Johna, čime se smanjuje mogućnost ozljede. S obje bočne strane dizajnski se dobro uklapa mala metalna šipka koja služi kao ojačanje i pruža dodatnu potporu i zaštitu kod tipičnih stolnoteninskih bočnih kretanja. Nije direktno pričvršćena za John, a upravo takav dizajn omogućuje igračima sigurnije bočno kretanje jer poboljšava stabilnost i fleksibilnost te smanjuje vjerovatnost uganuća gležnja. Vjerujem da ste već primijetili da tenisice nemaju tradicionalni sustav vezanja, odnosno klasične vezice. Sa strane se nalazi kotačić kojim zatežete i otpuštate vezice. Sustav je stvarno vrlo jednostavan za korištenje. Kotačić pritisnete prema unutra i okretanjem zatežite vezice, a kad ga izvučete možete ih otpustiti. S ovakvim sustavom vezanja prvi sam se puta susreo na čizmama za snowboarding, a vidim da se sada sve više koristi i u drugim sportovima, ali i u široj primjeni općenito. Sunway koristi sustav poznatog brenda FitGo Technology i u ovom kratkom razdoblju korištenja pokazao mi se jako pouzdanim. Prvo što sam išao provjeriti bilo je što se događa ako negdje pukne jedna od vezica. Za sve postoji rješenje i na FitGo web stranici možete pronaći objašnjenje kako zamijeniti vezicu ili kako je raspetljati ako se slučajno negdje zapetlja.
Koje sam prednosti ovog sustava vezanja primijetio u odnosu na tradicionalno vezanje? Puno brže možete zategnuti tenisice, a isto tako ih otpustiti. Također, preciznost i mikro podešavanje jačine zatezanja puno su bolji. Vjerovatnost da će vam se vezice odvezati tijekom poena puno je manja nego kod klasičnih vezica. Sve to dovodi do toga da sam primijetio kako mi je noga puno opuštenija između mečeva, a bolje stegnuta tijekom samih mečeva. Odnosno, ono što želim reći je da sam u ovim tenisicama odradio jedan turnir koji je trajao otprilike 6 sati i nekoliko momčadskih mečeva koji znaju potrajati od 2 do 5 sati. Naravno, ne igram cijelo vrijeme, ali sa starim tenisicama mi prije nije ni palo na pamet potpuno otpustiti vezice dok čekam sljedeći meč. Kod tradicionalnog sustava vezanja tenisice bi mi uvijek bile jednako stegnute, onako kako sam ih zavezao na početku, i ostale bi tako vezane tijekom cijelog trajanja turnira ili utakmice, bez obzira na to igram ili čekam svoj sljedeći meč. Kod ovih tenisica to nije problem jer ih možete potpuno opustiti i noga će vam između mečeva biti opuštena, a opet možete normalno uhodati bez da vam vezice vise na sve strane. Tako da sam primijetio i to da ove tenisice tijekom meča zategnem jače nego svoje prijašnje, pa mi zapravo bolje prijanjaju uz nogu. Razlog je taj što ih je puno lakše podesiti, praktički mi treba sekunda, pa ih zato i prilagodim za svaki pojedini meč, a ne jednom za cijelo trajanje turnira. Sve to lijepo, ali što znače svi ti sustavi, karboni, potpore, ako tenisica na kraju nije udobna? Zato ja prvo što provjerim kod tenisica prije nego što ih uopće obujem jest potpora oko pete, koliko su čvrste izvana, a koliko mekane i udobne iznutra. Kod ovih tenisica i to se pokazalo jako dobrim i to na prvi dodir, ali i kasnije kad sam ih obuo. S obzirom na to da mi se noga dosta znoji, veliki mi je plus kad tenisica ima neki sustav odvođenja vlage, a ova ga ima. Uložak ima dosta rupica, a na dnu tenisice nalazi se otvor koji omogućuje prozračnost i tako pomaže da stopala ostanu suša. Tenisice su općenito dosta prozračne jer imaju velike mrežaste površine. Osim što to doprinosi prozračnosti, pridonosi i tome da su tenisice lakše. A što su tenisice lakše, to ste i vi brži na nogama. Kako je u stolnom tenisu jako važno biti što brži i lakši na nogama, težina tenisica dosta je bitan faktor pri odabiru. Jedna tenisica je veličine 26,5 cm, teška je 254 grama, što je stvarno dosta lagano. Ako to usporedi sa svojim prijašnjim tenisicama za stolni tenis, koje su također veličine 26,5 cm, Mizuno Wave Medal 7 i Wave Medal Z2 su nešto teže, dok su moje trenutne tenisice Victas Triforce tu negdje, odnosno vrlo slične težine kao i Sunway Aqua Pulse. U ovom isječku možete vidjeti tenisice u akciji na sportskom podu koji je namjerno stavljen dosta prašnjav i neočišćen nakon manjih građevinskih radova, kako bih dobio što lošije uvjete za testiranje, tako da se sami možete uvjeriti u grip i ponašanje tenisica. Također sam odigrao dosta mečeva i jedan turnir, te tako isprobao ove tenisice na parketu i na sportskom podu namijenjenom baš za stolni tenis. I na obje podloge su se očekivano pokazale jako dobre.
ali pravi test i za tenisice, ali i za moja koljena iz globe bila je igra na tvrdim keramičkim i skliskim pločicama. Ove tenisice pokazale su se jako dobre i u toj situaciji. Nisam imao probleme s protezavanjem tijekom igre, ali isto tako sljedeći dan nisu patila ni moja koljena, ni tetive, ni zglobovi. To je stvarno za svaku pohvalu. Ako moram navesti neki nedostatak, to bi onda bilo to da bih volio da su na ovom području tenisice malo dublje, s obzirom da tu imam malo jače stopalo. Ono što još nisam spomenuo je cijena, a ona trenutno na službenoj Sunway stranici iznosi 85 eura. Mislim da je za ono što ova tenisica nudi to stvarno više nego realna cijena i da je Sunway ovdje odradio jako dobar posao. Sunway je inače poznati kineski stonotelenski brend osnovan 1993. godine. U početku su bili prepoznatelji po svojim pištolj reketima neobičnog oblika, ali s godinama su postali respektibilan brend sa sve više kvalitetnih proizvoda koje su prepoznali igrači diljem svijeta. Cijenom su i dalje pristupačni, a kvaliteta njihovih proizvoda za sad se pokazala jako dobro. Osim ovih tenisica, poslale su mi još neke njihove poznate gume i drva, tako da uskoro slijedi još recenzija njihovih proizvoda. Ako se odlučite za kupnju ovih tenisica ili bilo kojeg drugog Sunway proizvoda s njihovog web shopa, nemojte zaboraviti iskoristiti moj kupon DGRD5 kako biste dobili popust na sve proizvode u košarici. Link na službeni Sunway web shop možete pronaći u opisu videa. Kako ne bi propustili neke od sljedećih videa, pretplatite se na kanal, a slobodno i lajkajte te podijelite video. Do sljedećeg puta, uživajte u pinganju.